Još uvijek ti trnu ruke, osjetiš senzaciju u palcu, kaži prstu ili srednjem prstu, malom prstu, nije bitno. Ono što moraš shvatiti je da si možeš pomoći i svako od vas može te vježbe raditi. Dakle, radi se o vježbama klizanja živca. Najčešći problem uzrokuju mišići koji su slabi i neaktivni, ili ako radite nekakav posao gdje imate stalno ponavljajući nekakve pokrete, tipa radite nešto u mesnici, za kompjuterom, odnosno računalom, stalno vam je dlan prema dolje, najčešće se tu može desiti kompresija na taj medijalni živac, odnosno karpalni tunel. Vježba koju možete raditi da bi oslobodili taj živac izgleda ovako. Možete testirati obje ruke u isto vrijeme. Stavite ruke ovako pored tijela, povučete prsti dlanove prema tijelu i sada bez rotacije glave gurate jedno uho u jednu stranu, tu bi trebali osjetiti zatezanje u ovoj ruci. Pogledajte znači koliko osjetite zatezanje, zapamtite taj osjećaj, ponovite sada isto to u drugu stranu. Ja ću osjetiti veće zatezanje kada guram lijevo uho prema lijevom ramenu u ovoj desnoj ruci. Dominantnija mi je desna ruka u posu, samim time ću tu osjetiti veće zatezanje, a klizanje živca onda može izgledati ovako. Ruku stavim ovdje na trbuh, desnu ruku povučem dlan prema sebi, bitno da je lakat zarotiran prema gore, znači ruka ne može gledati prema dolje sa laktom, nego obavezno prema stropu. Inače vježba gubi smisao. I sada lijevo uho konstantno ću gledati da guram prema lijevom ramenu, gdje se pri kraju pokreta zadržavam 2 do 3 sekunde, ovako, znači bez rotacije, brade, neka brada gleda stalno prema naprijed, znači ne prema dolje ili prema gore. I sada prislanjamo uho prema ramenu, 2-3 sekunde i polako vraćamo u sredinu. To možemo raditi 3 do 5 minuta, ujutro, oko podneva i navečer. Bitno je da subjektivno nestane taj osjećaj nelagode i zatezanja. Dakle, ne morate ići na operaciju, možete prvo probati ove vježbe klizanja živca. Isto tako, ako znamo da taj medijalni živac prolazi slojeve ovdje ovako prsnih mišića, nadlaktice i podlaktice, možemo prvo malo probati i te mišiće ojačati kako bi ih prokrvili, da živac dobije dovoljno krvi, da se malo lakše kliže kroz te slojeve tkiva. Tkiva su ovako, kao slojevi, kao kartovi. Oni moraju međusobno klizati da se stvori nekakva tekućina koja će se onda izmijeniti. Zato postoji krvožilni sustav i limfni sustav. Oni međusobno izmjenjuju tekućine i prihranjuju, odnosno krvožilni sustav prihranjuje tkiva koje su pod upalom, a limfni sustav odvodi ono sve što je štetno. Sljedeći živac koji je najčešće zahvaćen je palčani živac. Dakle, ako trnu palac i djelomično kažiprst, to je živac koji polazi od ovog najdebljeg vratnog kralježa, to je ovaj 7. I taj živac se proteže sve preko lopatice ovako. Zaobilazi nadlakticu, prelazi u prednji dio podlaktice i završava sa ograncima ovako tu. Kako ćemo testirati kako nam je taj živac napet? Uzet ćemo ovako napraviti OK znak sa rukama, odnosno prstima. Raširit ćemo ova 3 prsta i sada možemo ovako. Ispružimo ruke u laktovima, gurnemo nadlaktice skroz iza koliko možemo i sad zarotiramo unutra. Znači ovo. I nazad. I sada isto kao što smo za ovaj medijalni živac napravili, gurat ćemo uho prema jednom ramenu, tu opet osjetim veće zatezanje u toj desnoj ruci. Isti je princip, ruka ovdje, napravimo OK znak, gurnemo ruku iza, zarotiramo rame unutra i stalno se zadržavamo u ovom položaju. Znači ne možemo u nijednom momentu popustiti malo ruku tu, inače vježba gubi smisao. Dakle, obavezno stalno držati ruku napetom u ovom položaju i opet samo uho prislanjati prema ramenu bez rotacije i vraćati. Ponavljati 2-3 sekunde zadržati. Osjetit ćete dobru senzaciju ovako tu gdje taj živac prolazi. I zadnji živac koji možemo osjetiti, to je onaj kad se udarimo u stolicu između ove 2 kosti, to je taj ulnarni živac. Tu ćete osjetiti mali prst i prst do njega. Kako ćemo za taj živac testirati da li je on napet? Stavit ćemo ovako ruke i dlanove kao da držimo tacne pune čaša. Tu je sad bitno da su laktovi paralelni sa ramenima. Ne mogu biti laktovi tu. Znači raširite ovako lijepo laktove. Povucite opet sad prste prema sebi, a dlanove gurajte prema stropu. Opet ćemo testirati. Jedina sad razlika kod ovog živca je što u istu stranu možemo osjetiti za
istu ruku, za razliku od ove dvije vježbe. Dakle, ja sad guram desno uho prema desnom ramenu, osjetim opet jače zatezanje tu, za razliku da probam, da, puno više osjećam zatezanje ovdje. Kako će izgledati sada klizanje za taj živac? Istu ruka na trbuh, stavim ovako ruku, pripazim, ponavljam da mi je lakat u ravnini sa tijelom i ramenom. I sada guram uho prema desnom ramenu, tamo ću dotaknuti s ovim dijelom glave prsta otprilike tu i lagano vraćam u sredinu i ponavljam 2 do 3 minute. Dok mi se taj subjektivni osjećaj zatezanja ne makne. Kada sam proklizao živac, mogu malo protrsti ruku, opet ponavljam sve te mišiće podlaktice, prsa i za ovo što sam pokazivao za palčani živac, možemo i trebamo malo ojačati i progibati kako bi se ti živci dobro mogli nahraniti tekućinama. Ako ti je zanimljiv ovakav sadržaj, obavezno lajkaj ovaj video, podijeli ga, uključi obavezno zvonce za obavijesti za svaki novi video, zaprati me na YouTube kanalu i vidimo se u sljedećem videu.